Dobro, za nekoliko sati će i takozvani kapetan Dragan biti izručen u Hrvatskoj. Ja sam vam... Kako to komentirate ja to, i mislim da taj da, ja slučaj dobro poznajete. Ja to komentiram, taj slučaj poznajem zato jer dok nisam bio političar, sam svojevremeno i dobio upit, čini mi se od suda, da analiziram neke naše odredbe u smislu mogućnosti Hrvatske da vodi pravedan postupak. Tad je moja ocjena bila da Hrvatska naravno da može voditi politički i da mora voditi politički nemotiviran proces. Evo, 9 godina je trajalo propitkivanje, analiza tako i cijeli je, taj proces. Tako je, to trajalo ali... predugo. To je trajalo predugo. Draga Vesiljković stiže neću, ipak pred hrvatsko pravosuđe. Ja ni ovdje neću prejudicirati krivnju. Dakle, svatko ko je izložen takvim teškim optužbama mora se pojaviti pred pravosuđem i mora imati pravedan i fair, zakonit postupak. Želim da takav postupak ima i kapetan Dragan. Dobro, započela je, čini se, oštra izborna kampanja i s ljevice i s desnice, pa evo prema kraju emisije. Možda da se vratimo na to područje, izborna je godina. Krenulo je čista ideologija, ideološki rat, s lijeva i s desna. Od tema lustracija, tu se išlo zaista do krajnjih granica izdržljivosti jedne i druge strane. Najmanje se priča o gospodarskom programu i gospodarskim temama, nezaposlenosti, pa i švicarcima, točno, pa i blokiranim građanima i pravnim osobama. Je li ipak lakše političkoj eliti voditi tako te crveno-crne ili, ne znam, druge vrste ratova ideoloških? Da. Ili ovako gospodarskim konkretnim temama se okrenuti, kako zaposliti ljude, kako spriječiti napuštanje Hrvatske od strane mladih ljudi. Evo sad imamo isto opet, kao što sam već i rekao, medijsko prepucavanje potpredsjednika vlade Grčića, Branka Grčića i s druge strane bivšeg ministra, bivšoj vladi, ministra vanjskih poslova, bivšega, a sad očito jednog od nositelja, perjanica, da, perjanica HDZ-a, Gordana Jandrokovića, da se, koliko ljudi oni se prepucavaju, koliko je mladih ljudi napustili u Hrvatsku, je li 15.000 ili 20. Dok neke ružnije brojke i statistike govore da ih je više desetaka tisuća u zadnjih par godina. Gdje vi vidite problem? Ja gdje vi vidite kako vi gledate na ove podatke, ovu situaciju i hoće li se Progresivni savez svrstati na jednu ili na drugu stranu? Hoće li ići u ideološke rasprave ili će nuditi konkretna rješenja za konkretne društvene probleme? Da. Pa evo, ja mislim da je strategija velikih stranaka, takozvanih velikih stranaka, jasna. Oni koji nemaju što reći za konkretne probleme, okreću se prošlosti i inzistiraju na temama, recimo to tako, ideološke naravi. Pa ste vidjeli o Drugom svjetskom ratu, o lustracijama, o ovome, onome i moram reći da tu ni jedna od strana ne zaostaje, ali moram reći da je glavni krivac za nametanje takvog tempa HDZ na čelu sa svojim predsjednikom. Mi, evo vidite, već sad nudimo neka konkretna rješenja, ali moram reći jednu ipak istinu. Kad se forsiraju te povijesne teme, te ideološke teme, ne možete ostati sa strane. Zašto? Jer te teme koje se otvaraju su manje priča o prošlosti, a zapravo su priča o hrvatskoj budućnosti. Jer ako prevladaju ideje koje su, recimo, ili vrednostni sustav koji je postojao za vrijeme NDH, onda znate kakva će sutra biti Hrvatska kada je riječ, naravno, ne o nakvom kontekstu, odnosno, recimo, prema nacionalnim manjinama. Prema tome, mi nećemo biti i nismo skloni raspravama o ustašama i partizanima. Mislim, baš me briga čiji je otac bio ustaša, čiji partizan. Svi smo tu pozvani da gradimo Hrvatsku na ustavnim demokratskim načelima, okrenimo se gospodarstvu, okrenimo se problemima, mi to radimo, ali kažem, kada se takva pitanja otvaraju, a očito se otvaraju i mediji to forsiraju, ja ne znam zašto mediji podilaze toliko ovakvim konceptima vođenja politike i predizbornih kampanji, onda naravno da ne možemo to ostati po strani i da moramo reći što mislimo o tome. Da. Nekoliko puta tijekom intervjua rekli se da su i mediji jedan dio odgovornosti. Zasigurno. Osim vao je ovaj kanal, super. Ovaj kanal koji nikako nije uspio doći do svoje nacionalne frekvencije. Zato i niste davali koncesiju. I nekoliko puta sam to i vas pitao tijekom zadnjih nekoliko godina kad mi gostovali ovdje u emisiji.
Evo za kraj, kako gledate na medijske slobode, kad već tražite da i mediji preuzmu svoj dio odgovornosti, kako ocjenjujete medijsku slobodu Hrvatske u ovom trenutku, u 2015. godini, nakon vaših 5 godina predsjednikovanja, nakon 2 godine punopravnog članstva u Europskoj uniji, pa i evo nakon već 2,5 godine kad od pravomoćne presude Visokog upravnog suda koji je dao za pravo nama u sporu prema Vijeću za elektroničke medije, tamo i dalje vlada omerta, zavjet šutnje na sve naše upite. Dok imate neku stranu televiziju koja emitira svoj informativni program na frekvenciji sportske televizije i da ne govorimo o nekim drugim situacijama koje su apsolutno nelogične, usudim se reći neobjašnjive, nenormalne, jer frekvencije su prazne, dakle odašiljači veze emitiraju prazan zrak, prazan signal. Mm-hmm. Dakle, rekli smo široko pojasnog interneta nema, ne možete graditi posao kao svak normalan danas u razvijenom svijetu, a s druge strane odašiljači veze kao državno poduzeće i javni interes, javni resurs ne može ići s vama u posao, odnosno s nama ne može ići u posao, jer postoji jedna administrativna, birokratska struktura koja se zove agencija, državna agencija koja jednostavno ne želi razgovarati sa zainteresiranim poduzetnicima koji žele ulagati. Evo, tu ima nekoliko aspekata. Jedan je poslovni, drugi je medijski u smislu onog društvenog angažmana, društvene vrijednosti koju čini slobodna riječ u svakom društvu. Mi smo o tome razgovarali ovdje, ja kao predsjednik naravno da nisam mogao... Sad niste predsjednik, sad možete slobodnije. Sad mogu agitirati. Da. Dakle, kao prvo ću vam reći da zaista, mislim, bez obzira li riječ o vama ili bilo kojoj drugoj televiziji ovdje iz Splita, mislim da je zaista sramota da grad Split kao drugi grad u Hrvatskoj nema ni jednu televiziju s nacionalnom koncesijom. Mislim da je to ozbiljni problem. Kao što mislim da bi trebala imati Osječka tamo, Osječki kraj, trebao bi imati Istarsko-Riječki kraj. Mislim da je potpuno neprihvatljivo da sve koncesije nacionalne naravi budu koncentrirane u Zagrebu. Inače, znate da sam ja za taj koncept regionalizacije i tu vidim i medijsku politiku drugčiju nego što je sad. Drugo, ja mislim da je, imamo dakle mediji kao biznis i mediji kao poruku. Mislim da je medij kao biznis pojeo medij kao poruku. I mislim da iz toga proizlaze ozbiljne medijske neslobode uperene u prvom redu prema novinarima. Mi smo danas svjedoci da, dobro, naravno da vlasnici upravljaju kućom u poslovnom smislu, ali tu postoji ta specifičnost da imate novinare koji bi trebali pisati ili moći pisati po pravilima struke i po vlastitom uvjerenju. Mi danas imamo toliko dirigiranih dezinformacija. Toliko, evo vidite, i slučajeva u kojima novinari dobijaju otkaze, ne zato što su nešto posebno zgriješili, nego naprosto se ne sviđaju nekome koji iza kulisa u pravilu iz politike ili iz biznisa koji financira medije kroz reklame i tako dalje, nešto želi ili ne želi. I tu mislim da smo mi ovaj put u prilici reći kako na medijske slobode možda manje od politike u užem smislu riječi utječu oglašivači nego što je to inače primjer. Da, ja se s vama slažem, ta podjela na medijsku poruku i na medij kao poduzetništvo je apsolutno... I zato mislim da smo išli korak važno. Ali, s druge strane, kad ali ja vjerujem u novinarski ceh i u novinarski kodeks, oni bi se, mislim da bi se struka tu znala izboriti. Ali ima i naličje toga. Da. Mislim, pogledajte, ja ću biti vrlo otvoren, reći, pogledajte neke portale poput Dnevno.hr. To je prestrašno. Pogledajte emisiju poput Bujice. Šta je to? Dakle, da imamo odgovornog regulatora, to naprosto ne bi dozvolio. Dobro, ali da imamo odgovornog regulatora, isto tako ne bi bilo situacija da frekvencije stoje prazne, da se ne emitira nikakva poruka, a hrvatsko društvo ako ima potrebu emitirati neku vrstu poruke, onda tko je taj koji ima pravo braniti, zaustavljati razvoj poduzetništva i po pitanju medijskog posla. Dakle, evo ga, ako možemo bilo kakvu novinu pokrenuti i prodavati na tržištu, zašto ne bi radio televizijska, internet poruka isto tako bila moguća. A posebno kažem, evo, vraćam se opet na tu tezu, nacionalne koncesije ne mogu biti koncentrirane u jedan grad. Da, tako je. Evo, progresivna poruka, još jedna za kraj. Hrvatska ima dobru budućnost.
Naprijed Hrvatska je poruka iz našeg imena koja kaže vjerujemo u Hrvatsku i znamo kako može bolje. Čemu se nadate u 9. i 10. izbornoj jedinici? Kako mislite da će Dalmacija reagirati na poruke Naprijed Hrvatska progresivnog saveza? Ja mislim da će jedan primjereni dio biračkog tijela prepoznati tu poruku. Gospodin Josipović, hvala lijepa na gostovanju emisiji. Hvala vama. Poštovani gledatelji, bila je to emisija Pusti me proć, a gost je bio gospodin Ivo Josipović. Evo, nadam se da ste neke njegove poruke iz Progresivnog saveza prepoznali i da ste sa zadovoljstvom pratili ovaj razgovor. Ostanite dalje na 5. kanalu.